Posle nekoliko godina sam shvatio, pogotovo tad kad sam znao više izlaza nema, osuđen na 13 godina, odležat ćeš to vrijeme, nećeš vidjeti svoju ćerku kako odraste, nećeš vidjeti svoju porodicu, ljudi su i pomrli, nisam se mogao da se pozdravim. Ali došlo je vrijeme kad sam znao da to je moja sudbina, to je moj put, zato što živio sam neki život prije i sad da bih, znači ja sam ušao sa 31, izašao sam sa 40 godina i od 40 imam priliku da živim drugi dio svog života na drugi način. I došlo je do te svijesti da stvarno sam i zahvalan negdje za tih godina, zato što da nije me dovelo u taj zatvor, ja vjerujem danas možda ne bi sjedio ovdje živ ili ne znam kakav bi bio. Vidiš, to su sad te ljudske sudbine. Upravo o tome želim u drugom segmentu, jer želim gledalcima da pokažem kako izgleda tajlandski zatvor. Želim da im pokažem kako izgleda zatvor i u Srbiji. Da ne bude samo Tajland.